Oluja je sigurno jedna od većih ili možda najveća pobjeda u Domovinskom ratu u Hrvatskoj. Ona sigurno za svakog građanina Hrvatske ima značenje kako inače vojne pobjede imaju u narodima koji su nažalost imali prilika sudjelovati u ratovima. Sigurno da Oluja predstavlja takvu jednu prekretnicu jer je tada oslobođeno veliko područje koje su do tada kontrolirali pobunjeni Srbi i sigurno je da i danas Hrvati sa ponosom se sjećaju te akcije. Međutim, problem je sljedeći što je Oluja nažalost imala i svoju tamnu stranu koja je danas predmet suđenja hrvatskim generalima na Haškom sudu i sigurno je da bi bez te dakle jedne mrlje koje su u Oluji počinjeni Hrvatskoj je danas bilo puno lakše. Naime, još uvijek je puno prijepora oko toga što se zapravo dogodilo u Oluji i zašto su uopće ti nepotrebni zločini počinjeni koji sada bacaju ljagu na tu jednu briljantnu vojnu akciju, ali kada god se spomene Oluja, onda se uvijek nažalost vežu uz nju i te negativne konotacije kojih je sasvim sigurno bilo i koje treba na sudu do kraja raščistiti. Ok, i kako gledate na sukobe između predsjednika Hrvatske Mesića i Srbije Tadića oko interpretacije Oluje i isprike sa strane hrvatskog predsjednika? Nažalost, Oluja je još uvijek prijepor između najviših političkih struktura Srbije i Hrvatske, upravo zbog činjenice da su u Oluji počinjeni zločini i da je veliki broj Srba nakon Oluje napustio Hrvatsku, od kojih se veliki, najveći dio još uvijek nije vratio u Hrvatsku. Ta činjenica, dakle, opterećivat će te odnose i duže i ona se sada reflektira kroz ove polemike i nesporazume na relaciji Zagreb-Beograd i na relaciji predsjednik Mesić, Ivo Sanader i Boris Tadić, jer je činjenica da je Hrvatska, mada je naravno više puta i višekratno rečeno da su u Oluji počinjeni zločini, nije jasno i nije vrlo odlučno ogradila od onih koji su te zločine činili u ime Hrvatske države, a zapravo su činili možda na svoju ruku ili na ruku nekih ljudi koji su to tolerirali. Dakle, bilo bi vrlo dobro, bilo bi vrlo korisno za obje države, i za Hrvatsku i za Srbiju, koje će biti uvijek susjedi kao što su susjedi i Hrvatska i Slovenija. Bilo bi dakle dobro da za Hrvatsku i Srbiju da se jasno i vrlo odlučno na obje strane kaže da se nekakva isprika uputi onima koji su nepotrebno stradali i od strane Srba i od strane Hrvata u ratu koji je nanio mnogo zla i čije se posljedice nažalost još uvijek jako osjećaju.